Dobro jutro i vama, drage kolege, poštovani gledatelji. Ima li boljeg načina za početi dan od ovoga, još ako ste ovako u lijepom ambijentu i u veselom društvu kao što sam ja? A ja sam jutros u društvu zadarskih relaksica, odnosno članica društva za sportsku rekreaciju žena Relax. Ovo je samo mali dio, mislim niti 1% članstva, a one sve obožavaju vježbati. S nama je gospođa Dijana, dobro jutro. Dobro jutro. Što vama znači ovakvo vježbanje i zašto vam pomaže? Vježba je zdravlje. Pomaže mi protiv reumatskih tegoba i naprosto osvježava dušu i tijelo i svakoj, pogotovo ženi bi preporučila da vježba. Koliko se vi dugo družite s relaksicama? Pa mislim da je ovo sad 15. godina. Možete nastaviti s vježbom. Tu nam je i Martina. Martina, dobro jutro. Dobro jutro. Koliko ste vi sa relaksicama? Tek sam se ove godine uključila. I kako je? Lipo, super. Zašto? Čemu pomaže? Radi zdravlja, vježbanja, druženja, ma super. Sad kad ste tu, biste li mogli bez relaksica? Ne bi mogla, nikako. Relaksice se druže više od 20 godina, a okupila ih je Katja Pijaca. Katja, dobro jutro. S kojim ciljem? Dobro jutro, Hrvatska. A s kojim ciljem? Pa za zdravi i bolji život. Zapravo mi evo već 21. godinu djelujemo kao društvo sportske rekreacije Relax, ali smo se i prije neke družile dok smo još vježbale u društvu Partizan. Takozvano. Tako da je dosta žena, rekreativki, malih dio koji su uvijek bile malo čudne za ovaj grad i trebalo nam je dugo, dugo vremena da dokažemo i pokažemo da sportska rekreacija nije gubljenje vremena, da je sportska rekreacija potreba, potreba svakoga, naročito žene koja je, kako svi znamo, zaposlena i čuva ne samo 3 nego 4 kantuna u kući. Vaš rad je prepoznat, ipak prepoznat je ne samo u Zadru i u Zadarskoj županiji, nego i na državnoj razini. Dobili ste brojne nagrade i priznanja, a i vi ste između ostalog odlikovani ordenom Danice Hrvatske. Da, slikom Franje Bučara, da se to naglasi. Ovako, kako je naše društvo za sportsku rekreaciju član Hrvatskog saveza sportske rekreacije, sport za sve, onda smo mi od prvog dana zapravo pristupili njima i provodili i svoje programe i njihove programe i oni su nakon toga ubrzo shvatili i vidjeli što smo, ko smo, kako radimo i mi smo dobili od njih sva moguća priznanja. Kako naše društvo, tako i ja osobno, pa sam eto dobila i od njih nagradu za životno djelo, što mi je dalo poticaj da dalje radim, a ne da stanem, jer kažu ono, kad za životno djelo već si gotov, kraj, tako, ali nije kraj. Ali kraj nije, jer u nama ima još spirita, zahvaljujući mojim relaksicama kojih imamo oko 170. Mi smo jedno društvo, mislim, najmasovnije, ako sigurno u Hrvatskoj. I ne propuštate ni jednu zdravstvenu, ni sportsku akciju, a niti humanitarnu. Niti humanitarnu, tako je. A često i same organizirate. Pa evo tako u nedjelju organizirate već poznatu akciju 1000 koraka kroz 1000 ulica. O čemu se tu radi? 1000 koraka za 1000 ulica je akcija evo već po 7. put. To je povodom županijskih dana i svjetskog dana zdravlja. Tu akciju ne pod ovim nazivom. Relaksice su obilježavale na drugačiji način. Međutim, prije 7 godina ide se sa ovim, znači 1000 koraka za 1000 ulica. Znači to promovirate nordijsko hodanje sa štapovima. Ispočetka ne. Ko vam se sve može pridružiti? Gledajte, mogu se pridružiti svi. Već par godina mi pozivamo ljude i za nordijsko hodanje koje je jako zdravo i jedno od boljih načina kako aktivirati cijelo tijelo i lijepo kroz rakom, hvala Bogu, u Zadru ima toliko mjesta i prostora gdje može. Znači, mogu doći svi sa štapovima, bez štapova, nije bitno, u nedjelju u 11 sati na Branimiru, je li tako? Tako je. Evo ga. Ja samo još moram ovo reći, ove godine je i organizator Savez sportske rekreacije Zadarske županije Sport za sve, koji ima, objedinjuje nekih 11 udruga, pa sam pokušala da, eto, osim relaksica koje je tako nažalost,
ostalo svaku godinu budemo mi u toj koloni pješačenja i da, uvijek izaberemo tako, drugi. Izaberemo druge pa, ulice. Pa Kristina, potpuno smo shvatili sve što su jutros htjeli reći u Zadru. Beš tapovima, beš tapova.